Dobar dan svima. Evo, kao što ste mogli već vjerojatno pročitati ili vidjeti, Slovenija i Italija uveli su digitalne potvrde za funkcioniranje zaposlenika i korisnika, ajmo reći, svuda u svojoj državi. Mislim i mišljenja sam da nisu slučajno izabrane Slovenija i Italija, jer su dijametralno suprotne razno raznim karakteristikama, i kako veličina i karakteristika naroda i svega. Mislim da su svjesno i namjerno izabrane kao testni probni poligon, kako bi se vidjelo na koji način će se primjena ovih fašističkih metoda odraziti na funkcioniranje društva, kako će ljudi to prihvatiti i kako će, koliko će trajati otpor i kako će se otpor lomiti. To je samo moje mišljenje, nemam nikakvih dokaza za to, nego eto, mišljenja sam da je to tako i da se nakon toga to će, kad oni to dobro izmjere i utvrde, da će se onda to preliti i da će se te fašističke odredbe ugraditi u svaku državu, barem što se tiče Europske unije i ovih zemalja koje se naslanjaju na Europsku uniju ili primaju nekakve vrste kredita i potpora od Europske unije. Ono što još jedanput moram reći, da digitalne potvrde kad se jednom uvedu, neće se više nikada izbaciti iz društva, samo će se možda transformirati na način da će biti dio digitalnog novčanika ili zdravstvenog kartona, što već smo obrađivali, već sam to pokazivao i govorio. Evo, zadnji probni projekt, puštanje digitalnog novčanika u upotrebu u Kanadi, sadrži potvrdu o bockanju, nevezano na zdravstveni karton. Znači, posebno zdravstveni karton, posebno potvrda o bockanju. Tako da morate biti svjesni da će, ukoliko to ostane kao normalan način funkcioniranja svakog društva, u budućnosti da će uvijek biti novih nevidljivih neprijatelja i novih lijekova koje ćete morati primiti da bi mogli živjeti i funkcionirati u društvu. Stoga, borba Slovenaca, borba Talijana je borba svih nas za vlastiti život, za slobodu i za vlastiti opstanak. Druga stvar koju bih htio reći, da za sad te digitalne potvrde sadrže bocku, testiranje i preboljenje. Već sam prije nekoliko mjeseci govorio da je pitanje vremena kad će se jedno po jedno izbacivati van. Evo, kao što ste također mogli vidjeti i pročitati, da u Njemačkoj već liječnici sugeriraju da se iz te potvrde izbaci testiranje, da ostane samo preboljenje i bocka, onda će sugerirati da se izbaci preboljenje i na kraju će ostati samo bocka ili kakva druga vrsta lijeka. Podržavam prosvjede jer su trenutno jedini način iskazivanja slobodne riječi, slobodnog mišljenja i bilo kakvog interesa svekolike javnosti za ovo sve što nam se događa. Međutim, ova bitka se može dobiti jedino strpljenjem, inteligencijom, upornošću i zajedništvom svih nas, i to je bitka koja će trajati puno, puno duže od jednog, dva ili 10 prosvjeda koji mogu samo usporiti ovaj projekt, ali ga, po mom mišljenju, nažalost, ne mogu dugoročno riješiti. O tom sam govorio, pa se na to se ne bi vraćao. Nego bi još jedanput apelirao da svaki čovjek, svaki pojedinac ne čeka nikakvu masu, ne čeka represivnije mjere, ne čeka dolazak nekoga, nego da odmah i sada počne boriti se za svoj život, za svoju slobodu, za svoju obitelj. I ne mora to činiti masom, to može raditi svaki dan. Možete informirati druge ljude. Ne morate sve, izaberite one koji mogu raditi ono sve što radimo i mi svi, informirati opet neke druge ljude.
Znači, ljude koji mogu to shvatiti, ljudi koji imaju širinu, koji imaju mentalni kapacitet. Obstruirajte, diskreditirajte ovaj projekt argumentima gdje god stignete, ne blebetanjem, nego argumentirano i sa poveznicama, sa dokumentima. Nemojte biti dio digitalnih potvrda za niti jednu stvar. Znači, ono, totalni bojkot i nesudjelovanje u ničemu što se naslanja na ovaj projekt. Nema utakmica, nema svadba, nema kafić, nema restoran, nema ništa. Znači, ovo su vremena kad će se morat vući radikalni potezi, kad će se morat izaći iz komfort zone i iz svog vlastitog konformizma. Neću govoriti ljudima da ne dolaze na posao, jer bi bio licemjeran i patetičan, jer sam nezaposlen. Ali i za to postoji način. Vi možete uzeti godišnji, možete uzeti godišnji neplaćeni ili plaćeni, ako naravno neplaćeni, ako imate financijske mogućnosti. Možete u dogovoru s sindikatima organizirati masovni nedolazak na posao. Sve se može kad se hoće. Znači, pojedinac do pojedinca, s drugim pojedincem, s trećim pojedincem, četvrtim, petim, šestim koji radi ovakve stvari, se stapa u jaku kritičnu masu koja stoji na ispravnim temeljima, koja stoji u vjeri, objedinjena zajedničko, u nekom zajedništvu, u zajedničkoj sinergiji, koje se vodi istinom i ispravnim težnjama za vlastitu slobodu i opstanak. Vrijeme je za svakog pojedinca da se budi, ne da čeka nekog izvana, ne da gleda šta radi onaj drugi, nego da sam počne činiti najviše što može za vlastiti život, za život svoje obitelji i za svoju vlastitu slobodu. Eto, toliko od mene za danas, lijepo vas sve pozdravljam, čujemo se, vidimo, bok!